A Zagrebom će se uskoro voziti oldtimerske zvijezde i to na električni pogon. Starinski ljepotani bit će dio zagrebačke turističke ponude i ne sumnjamo da će za vožnju njima nastati prava jagma. Naš Dario Todorović imao je sreću iskušati ih prvi. Stari više od 100 godina, a ipak novi i moderni. 2 replike oldtimera ne pokreće stara mašina, već baterija sa strujom. Pa iako su gotovo nečujni, glas o trenutačno najatraktivnijim autima u gradu brzo se pronio Zagrebom. Naravno da smo odmah morali uskočiti u njih. I vidim, otporni su oni na sve. Je, šteta što nas je ova kiša ulovila, ali evo, autići idu po kišu, oni mogu ići po propisima turističke kao poslovno turističko vozilo do 25 km na sat. Stvarno ono ima sve što je potrebno. Ljudi su ga stvarno prihvatili, gledaju ga, pitaju, hoću skočiti, hoću se voziti. Forte bio je prvi serijski auto ikad proizveden i prvi koji si je mogao priuštiti nešto širi sloj građana. Automobil koji je promijenio povijest, već za koji tjedan turistima će pričati povijest Zagreba u kojoj su zaljubljeni svi u timu koji je aute dovezao u metropolu. Radimo na jedan projekt koji bi trebala biti nekakva ta tura Old Zagreb. Pokrivalo bi Lenucija, Potkova, katedralu, najljepši dio Zagreba, Zrinjevac i tako dalje, koji će biti u ponudi turistima i našim ljudima za nekakve evente, svadbe, Valentinovo. U njemu se provozao jedan zaljubljeni par. Autići su izdržali sve, pa ni kiša nije uspjela pokvariti romantiku vožnje u autu koji mami poglede. Pa nakon sve ove moderne tehnologije i opet je čudo, da. Da, i pogotovo zato što je spojena tehnologija i to neka starinski stil, tako da stvarno je lijepo. Već ima poznate kočije koje vuku konji, ali ovako nešto u Hrvatskoj mogla bi biti posve nova turistička atrakcija. Već imamo i upita i od hotela, turističke agencije, tako da stvarno veliki hit. Do kraja godine Zagrebom bi trebalo voziti 10-ak, a već idući 20-ak replika. Sigurno vas zanima koliko će zadovoljstvo vožnje u ovakvom autu koštati. Po osobi mi očekujemo da ta jedna vožnja ne bi smjela premašiti nekakvih 10-20 eura, tako da ne bi smjela biti nekakva skupa cijena, da se naravno što više autići voze. Lagana vožnica, ne brže od 25 na sat, idealna je za razgledavanje. Bilježimo se za još jednu vožnju uskoro, ali idući put sunčanom stranom ulice.